Cijenjeni slušatelji, nalazimo se u Borovici gdje je također aktivno jedno od većih klizišta i gdje je ugrožena za sada jedna kuća. Nalazimo se evo na terenu i sa mnom je gospodin Nikola Šimić koji će najbolje reći situaciju u ova protekla tri dana kako je u Borovici, što donjoj, što gornjoj. Nikola, dobar vam dan. Dobar dan Ivane tebi, dobar dan slušateljima Hrvatskog radija Bobovac. Pa što reći, evo, suvišne su riječi, ovdje samo treba doći pogledat šta se dešava i šta se radi. Kuća ko kuća je problem, ali mi smo izgubili sve kuće i napravili smo ih, ali evo sad je problem cijelog sela, znači gdje rijeka stvara akumulaciju i ne daj Bože da proguli, da pronese, poplavi cijelo selo, ali nismo sami u tome svemu i evo, priskočili se, evo tu sa nama i načelnik općine i predsjedavajući vijeća i mještani i susjedi i direktor komunalnog i svi, evo, borimo se sa ovom nedaćom i nadam se da ćemo uspjeti pobijediti. Što se prvenstveno treba sada napraviti? Što je prioritet u svemu ovome? Je li rješavanje ove akumulacije ili je rješavanje klizišta? Ili jedno i drugo? Pa tu je problem što je klizište tik uz samu rijeku i znači ono klizi, potiskuje rijeku i tu je baš uski kanjon u Donjoj Borovici gdje znači ne daj Bože da kompletno brdo klizi, da ono sleti, znači zaustavit će i napravit će akumulaciju ko zna koliku i ko zna šta se može dešavati. Znači najvažnije je sad održavati protok vode normalnim, a ovo sve drugo ćemo vidjeti šta se bude moglo činiti rad. Kuća je otišla, kuća je već kliznula 3-4 metra, znači mještane smo iselili iz 2-3 kuće koje su na ovoj strani. Sad za sada je takva situacija, pratit ćemo i vidit ćemo evo šta će se dešavati i bit ćete informirani sa svim. Kako je stanje u Gornjoj Borovici? Evo. A evo, opet čovjek mora reći, nekada je dobro biti dole, nekada gore. Evo, gore ljudi nemaju tih problema, ali evo, svi smo tu, svi smo zajedno i svi se borimo da pomognemo jedni drugima. Situacija gore je dobra, jedino jučer je bilo neprohodno, župnik je morao isto ići na put, njega smo uspjeli nekako evakuirati, spasiti, on je otišao, evo, mi se borimo ovdje sa svim, svi smo skupa, svi smo zajedno i vidjet ćemo šta će se dešavati dalje. Ništa, mi ćemo pratiti situaciju i izvještavati na sve moguće strane gdje mi imamo dostupnost i da javnost bude upoznata o svemu ovome što se dešava. Nikola, što možete poručiti svojim Borovićanima koji će ovo i slušati i gledati? Pa evo, mi slikamo, pratimo to i šaljemo koliko možemo slati, ali ljude je malo nezgodno informirati o stvarnom stanju, jer ljudi će se uz jasna stvar brigu imati, a ne mogu ništa pomoći. Ali stvarno stanje je alarmantno i evo, nek se nadaju, ja mislim da neće biti ono najgore, ali potopljeno je stotine sela, stotine gradova, tako da evo, nadam se da Borovica će to izbjeći i evo, uz pomoć svih ljudi i svih čimbenika koji čine i vlasti koji mogu pomoći na bilo koji način da ćemo uspjeti spasiti da ne dođe do onoga najgorega. Ivane, hvala vam, hvala i Bobovcu i svima evo, na dolasku, na informacijama, a mi ćemo biti ovdje i boriti se sa ovom nedaćom. Ostaćemo u kontaktu, hvala lijepo. Hvala vam.